Hrvatska danas, 22. lipnja, obilježava Dan antifašističke borbe. Proslava je tradicionalno održana u spomen parku Brezovica, gdje je 1941. osnovan prvi sisački partizanski odred. Bili su pioniri otpora nacifašizmu u ovom dijelu Europe. 82 godine kasnije izaslanici državnog vrha istaknuli su važnost čuvanja i isticanja antifašističkih temelja moderne Hrvatske. Posebice zbog upornih pokušaja relativiziranja zla fašizma i ustaštva, od skandiranja na stadionima pa do saborske govornice. Kako može jedna država koja drži do sebe, a koja nominalno slavi dan antifašističke borbe, istovremeno biti pokrovitelj zuluma fašista, odnosno filoustaša, koji pod krinkom komemoracije navodnim žrtvama Blajburga zapravo slave i veličaju zločince i najgori kvislinški šljam koji je ikada obitavao u Hrvatskoj. Zar je morala časna i odgovorna Republika Austrija poslati simboličku poruku Hrvatskom saboru zabranom tog bala vampira koja zapravo znači: vi Hrvati niste normalni s time što radite kod nas u Austriji. Zar nam stvarno netko izvana mora reći da to što rade neki ljudi nije normalno? Jedini heroji u ovoj današnjoj priči su bili hrvatski partizani zbog kojih smo danas ponosni, jer su nastavili na pravu stranu povijesti, jer su nam obranili čast. Biti heroj 1941. godine značilo otići u šumu i boriti se do pobjede ili smrti. Alternativa nije postojala, niti postoji danas. Nema srednjeg puta između antifašizma i fašizma. Ne može se malo biti fašist, pa malo antifašist. Ne možemo jedan dan pjevati po šumama i gorama, a drugi dan se pozdravljati ustaškim pozdravom. Mislim na to da nam se danas događaju stvari koje su u prvim godinama neovisne Hrvatske bile nezamislive, mada je nepobitna činjenica da je upravo tada počelo koketiranje sa povijesnim revizionizmom. I to nije, kako nam vole posprdno docirati, neko razglabanje o ustašima i partizanima koje danas nikoga više ne zanima, niti bi ga trebalo zanimati. To je otvaranje pitanja što smo do sada radili. Zašto smo dopustili da stvari dođu do točke na kojoj su danas? I kamo sve to vodi? Da se odupremo povijesnom revizionizmu koji je prodro u sve sfere života. Krajnje je vrijeme da zatražimo od države da konkretnim potezima dokaže da zaista jest ono što sama u svojem ustavu tvrdi da jesu. Naprimjer, zakonskom zabranom i sankcioniranjem isticanja nacističkih, fašističkih, ustaških, naravno i četničkih simbola i obilježja. Partizanski pokret okupio je tada brojne hrvatske građane različitih nacionalnih, vjerskih, etničkih pripadnosti s jednim ciljem – pobjedom nad zlom i uspostavom mira. Zbog mladih to je važno stalno isticati, poručila je izaslanica predsjednika vlade, potpredsjednica Anja Šimpraga. Kakva je onda poruka poslana s državnog vrha nedolaskom u Brezovicu na datum koji je od Tuđmanova doba zakonom o blagdanima, spomendanima i neradnim danima određen kao državni praznik? Ja na svaki državni praznik dođem, nisam ni jedan propustio, ne samo dan antifašističke borbe, nego i druge državne praznike. Prošle godine ovdje bio cijeli državni vrh, ove godine iz nekog razloga nije, ne znam zašto, to je pitanje za njih, ali ja znam da sam uvijek bio i da ću uvijek se truditi da budem na ovakvom. Je li to loša poruka što nisu došli? Pa doista ne znam koji je razlog, evo, budući da su prošle godine bili baš svi, znači i predsjednik sabora, ako se dobro sjećam, i predsjednik vlade i predsjednik države. Tako da doista ne znam. Jučer smo isto tako položili vijence na Mirogoju zajedno sa sabom. Bili su isto tako i kolege u parku Dotrščina. Ne znam koji je razlog. Pa nije dobro zaboravljati svoju prošlost. Povijest je bila takva kakva jest, kakva je bila. Niti ljepša, niti ružnija, nego upravo takva. I mi ju kao takvu moramo prihvatiti. Da li želimo evocirati uspomenu? Ja mislim da je to naša dužnost i obaveza, jer ti ljudi su nešto učinili za ovu zemlju. Ti ljudi su, veliki dio njih, dali su svoje živote za slobodu koju smo mi uživali jedan veliki period.
Istog mišljenja su i okupljeni članovi Antifa udruga koji su stigli u Brezovicu iz cijele Hrvatske. A mislim da se slabo to poštiva u današnje vrijeme, ali ipak evo ovo je jedini dan koji u godini koji je posvećen tom razdoblju i to ne smijemo zaboraviti. Pa je da se sjetimo nekad kako su ti ljudi propatili, ratovali i ginuli za ono što je bilo dobro, a sad kako je tako je. Treba ne samo danas obilježiti, nego svud ga spomenuti, a naročito od vrtića pa nadalje bi djeca trebala da znaju. Naši novi profesori to ne znaju, nisu oni krivi. Oni bi možda to i rekli, ali oni ne čitaju knjige koje su mi nekad, a moderne i nove knjige to tako ne pišu. Oni nisu krivi, znači treba se temelj. Reforma nije samo riječ reforma. Reforma je i neko ko reformu treba sprovesti na djelu. Borba ne prestaje. Složili su se uzvanici i okupljeni uz prigodne stihove Nazora, Kaštelana, Kovačića, Miškine, nastup Simfonijskog puhačkog orkestra Oružanih snaga Hrvatske vojske i tradicionalni vojnički grah.